Grad Lukavacan 24. redovno sjednice gradskog vijeća dobio je budžet za 2024. godinu sa okvirnim planom za 2025. i 2026. godinu. Budžet u iznosu od 33 156 000 maraka usvojen je sa 27 glasova za i 3 suzdržana glasa. Kako ovom prilikom istaknuto, na sam budžet upućeno je više amandmana od kojih je većina usvojena. To su povećanja koja su na bazi projekcija koje mi dobijemo od Ministarstva financija po pitanju prirode, na bazi projekcija koje mi procjenimo na osnovu zahtjeva za rente, naplate i tako dalje. Tako da procjenjujemo da će biti taj rast, možda je malo ambicioznija procjena nego što kad bismo baš htjeli potpuno biti realni, ali u tu ambiciji mi ostavimo prostor za neke korekcije jer neke stavke će ići bolje, neke lošije. Ono što je možda danas nakon ovih više sati, duge rasprave ovdje, što znači da smo ipak svi sa jednim velikim brojem vijećnika podržali budžet, da smo donijeli dokument koji u velikoj mjeri, koliko god moguće, je stvar konsenzusa, saglasnosti i mi ćemo polako krenuti u realizaciju budžeta. Tokom rasprave često se moglo čuti da se želi budžet za građane. Riječ je o dokumentu koji određuje kvalitet života u našem gradu. Da i ova sjednica ne prođe bez iznenađenja, pobrinuli su se vijećnici gradskog vijeća Lukavac, koji su nakon dodatnog izjašnjavanja na amandman vijećnika Jasmina Alića, koji se odnosi na rješavanje pitanja vodosnabdijevanja u mjesnoj zajednici Babice, sa 17 glasova za i 11 glasova suzdržanih, glasali za amandman čiji je ukupna vrijednost 160 000 maraka, a samim tim ovaj amandman postao je i sastavni dio budžeta grada Lukava za 2024. godinu. Ovdje je bilo kasnije glasanje jednoj stavki koja je tehnički neprovodiva na način kako je na kraju 18 mjeseci ranije svišnjega to glasalo. Tu imamo jednu nedosljednost koju moramo na neki način napraviti. Najlakše je da se ona ne realizira kako je to zamišljeno. Nama nije cilj da se i to ne realizira, nego se realizira. Ako ostaje obaveza po pitanju budžeta, kako usvojeno u prvom dijelu, nesporna sa moje strane, a ovo što su vijećnici na kraju izglasali većinom tačku oko koje nismo postigli konačan dogovor, ta stvar da bi zaživjela nije dovoljno samo glasati u vijeću, potrebno je s njim još niz koraka učiniti. Meni bi bilo drago da razgovaramo, da i to napravimo, to bi u konačnici bilo stvar uspjeha svih nas. Radi se u istinu velikom iznosu koji je jako teško ovakvom nekom gimnastikom amanuanskom riješiti. U budžetu grada Lukava za 2024. godinu zadržane su sve stavke koje se odnose na socijalnu zaštitu, podršku boračkoj populaciji, podršku iz oblasti sporta, kulture, obrazovanja i mladih, kao i druge, a u budžetu za narednu godinu namjene su sredstva za realizaciju kapitalnih projekata. U biti je danas ovo uspješan dan, ovo je dobar dan za naš grad. Ja čestitam svima koji su dali bilo kakav doprinos. Bilo je neki rasprava, naravno to je normalno, to je sasvim u redu, ali čini mi se da Lukavac postaje grad u kome se nivo političke kulture postepeno diže. Nadam se da će ova godina biti godina u kojoj ćemo se boriti za naklonost građana na način da uzvraćamo boljim odlukama i kvalitetnijom podrškom. Vrlo često se čuju ovdje neravnomjerno, se danas diskutovalo, treba, kaže, ravnomjerno ići prema mjesnim zajednicama. Imamo 33 mjesne zajednice. Kad podijelite 2 miliona, to smo danas računali, to je 51 po mjesnoj zajednici. Dakle, mi imamo mali budžet i ovo što mi postignemo, i vjerujte, nesrazmjerno više nego što je bilo objektivno iz tako malo budžeta. Uspijemo nekad dobiti sredstva iz stranih izvora, nekad sa više nivoa vlasti, i to je ono što se čak i mnogo više vidi. Dakle, idemo ovu posljednju godinu saziva ovog vijeća. Vjerovatno nećemo više imati nekih tako teških, ozbiljnih tačaka na vijeću do odmora ćemo nastojati još popraviti naše odnose, ali vjerujem da će godina koja pred Lukavcem i Lukavčanima biti jedna godina osjetnog iskoraka. Sad ona je izborna godina, pa neko može praviti usporedbu, ali vi znate da smo mi vrijeme korone gradili. Dakle, mi smo kada nismo gledali, svaka godina ovdje bila, evo ova prošla nije bila sadašnja, u kojoj smo još uvijek nije bila izborna, pa smo i parkove i ulice završavali tako. Mi to nismo gledali u Lukavcu nikad, ali evo, desilo se da ćemo možda nekih prihoda imati neočekivano više u ovoj godini, pa se to poklapa, ali to je sad, nećemo se nikom posebno pravdati u tom smislu, nego mislim da svi vijećnici, svi politički subjekti mogu donijeti svoje ideje, mogu donijeti svoje prijedloge i vrlo ćemo nastojati donijeti što je moguće kvalitetnije odluke i što racionalnije i objektivnije trošiti sredstva.